Dragi učenici osmih razreda, dobar vam dan. Dobrodošli na još jednu video lekciju iz hrvatskog jezika. Tema ovoga mjeseca na satima hrvatskog jezika jest bitno je očima nevidljivo. To je naziv i naše današnje video lekcije, to je njezin drugi dio, a govorit ćemo o legendi i o satiri. Ja sam Lidija Sikora Nađ i na današnjem satu, odnosno u današnjoj video lekciji, bit ću vaša učiteljica hrvatskog jezika. Uz današnju video lekciju pročitat ćete i poslušati narodne legende o crnim kraljicama i zapaziti njihova obilježja, pročitati ulomke iz legende o Petrici Kerempuhu Dubravka Horvatića, prepoznati etičke, odnosno moralne osobine likova iz legenda, saznati što je satira i samostalno napisati legendu. Za praćanje video lekcije potrebni su vam pribor za pisanje, bilježnica za hrvatski jezik i naravno računalo s pristupom internetu. Video lekciju, odnosno video zapis, u svakom trenutku možete zaustaviti kada vam je to zbog nečega potrebno. A sada razmislite. Kad od svojih prijatelja o nekome čujete da je legenda, što ćete pomisliti? Da je vrlo star ili da je zanimljiv, neobičan, vrijedan divljenja ili da je dosadan i nezanimljiv? Vjerujem da ste odmah odgovorili da ćete za nekoga za koga čujete da je legenda pomisliti da je zanimljiv, neobičan i vrijedan divljenja. Pročitajmo koje je tumačenje pojma legenda u enciklopediji. Legenda, nastala od srednjovjekovnog latinskog izraza, znači ono što se ima pročitati, štivo. Dolazi od latinskog glagola legere, što znači čitati. Izvorno, to je čitanje odabranih poglavlja iz priča o životima svetaca, odnosno knjiga ili zbirka u kojoj su takve priče skupljene. Iako je prvotno bila oblik pisane književnosti, legenda je usmenim prenošenjem postala vrsta narodne priče u prozi ili stihu, pa uz pučku svetačku legendu postoji i legenda koja govori o životu narodnih junaka i namijenjena je zabavi. Dakle, prvotno značenje pojma legenda i današnja upotreba te riječi u žargonu mladih imaju dodirnih točaka. Onaj o kome se pričaju srednjovjekovne legende zanimljiva je i posebna osoba, kao i osoba koju danas mladi ljudi nazivaju legendom. Književnosti, pojam legenda ima šire značenje. Kao književna vrsta, legenda je pripovijest u prozi ili stihovima u kojoj je tema povijesnih ili biografskih podataka isprepletena fantastičnim, basnoslovnim, nadprirodnim, pustolovnim pojedinostima. Uskoro ćemo se uvjeriti da je doista tako. Pročitat ćemo dvije legende o osobama koje nose isto ime, ali su potpuno različite. Prvo ćemo pročitati legendu o križevačkoj crnoj kraljici. Poslušajte. Legenda o crnoj kraljici iz križevačkog kraja govori o povijesnoj osobi Barbari Celjskoj. Ona je neko vrijeme stolovala na Kalniku i bila je nerotkinja, a silno je željela dijete. Stoga je od jedne kalničke vračare naručila urok. Bila je to ogrlica sa 7 rubina, koja će dobiti moć da ispuni svaku želju ako za svaki rubin bude ubijena jedna djevojčica. Crna kraljica pozivala je djevojčice u svoj dvorac, želeći im nanijeti zlo, ali ju je otkrio domar dvorca i pozvao ljude iz sela da je kazne. Ona je, bježeći od razljučenih seljaka kojima je otimala djecu, izgubila ogrlicu. Ne zna se je li crna kraljica ubila djevojčice i ima li ogrlica sa 7 rubina tajanstvenu moć, ali mnogi su kasnije tragali za njom, želeći ispuniti sve svoje želje. Izdvojite iz legende o križevačkoj crnoj kraljici povijesne podatke i fantastične pojedinosti. Odgovore napišite u svoje bilježnice. Vjerojatno ste odgovorili ovako. Povijesni podatak je da je crna kraljica Barbara Celjska, povijesna osoba.
a fantastična pojedinost ogrlice koja dobiva moć ubijanjem djevojčica. Poslušajte još jednu legendu o crnoj kraljici. Prije nego što su postojala Plitvička jezera, u Lici bijahu često vladale velike suše. Jednom je suša bila toliko strašna da su se i najdeblja stabla od žeđi sušila i rušila. Kad se dogodila ta strašna nevolja, narod Like već je dugo bio živio bez svoje dobre vladarice, crne kraljice. Ali duh dobre vladarice pomagao je njezinom narodu kad god bi ga snašla neka nevolja. Tako bijaše i taj put. Duh crne kraljice vidio je da su ljudi postali zlobni jedni prema drugima i zatražio je da se za svoja zla djela pokaju i da ih javno priznaju jedni drugima. Ljudi su to učinili. Priznali su jedni drugima svoje zlobne misli i djela i pokajali se. Tada je iz desnoga oka crne kraljice potekla crna rijeka, a iz lijevoga oka bijela rijeka. Te obje rijeke stvoriše Proščansko jezero. Narod Like tako je zauvijek bio spašen od suša. Koje ste istinite podatke, a koje fantastične pojave prepoznali u legendi o Ličkoj crnoj kraljici? Zapišite u svoje bilježnice. Vjerojatno ste izdvojili sljedeće. Istiniti podaci su da postoji crna rijeka, bijela rijeka i Proščansko jezero. A fantastične pojave su duh crne kraljice i moć da iz njezinih očiju poteku suze i stvore dvije rijeke. Prisjetite se sada narodne legende koja govori o postanku vašega grada, imenu nekog mjesta ili nekom događaju iz povijesti. Zapišite ime te legende i navedite povijesne i fantastične elemente iz nje. Legende kojih ste se vjerojatno prisjetili često su se prepričavale. Mnogima se i ne zna autor, pa se smatraju dijelima narodne usmene književnosti. No postoje i legende koje su prema motivima iz narodne predaje napisali književnici. Danas ćemo upoznati legendu o Petrici Kerempuhu koju je napisao književnik Dubravko Horvatić. Pročitajte opis glavnoga junaka legende Dubravka Horvatića pa odgovorite na postavljena pitanja. Kažu da se Petrica Kerempuh prvi put pojavio u Zagrebu u ono davno vrijeme kada se gradila Zagrebačka katedrala. Bio je odjeven u bijelo seljačko ruho, bijelu lanenu rubaču s vezenim prslukom i široke lanene hlače, a na glavi je nosio klobuk široka oboda i visoka šiljasta tuljca okićen paunovim perom. Tako su ga svojim potomcima opisali prvi Zagrepčani, oni koji su prije 900 godina gradili katedralu. Zapamtili su ga dobro, po njegovoj svirci, doskočicama i šalama, pa i po njegovim vragolijama. Možete zaustaviti video i odgovoriti na sljedeća pitanja. Prvo, kada je Petrica živio? Drugo, što zaključujete prema njegovoj odjeći kojem je društvenom sloju pripadao? I treće, prema Petričinim osobinama koje su Zagrepčani zapamtili, čini li vam se zanimljivom osobom? I zašto? Zaustavite video i odgovorite na pitanja. A sada ćemo pročitati o jednoj Petričinoj vragoliji. Tijekom čitanja obratite pozornost na osobine koje prepoznajete iz njegovih postupaka. Petrica Kerempuh dolazio je svake nedjelje poslije podne pod Popov toranj, jer je volio mladež i jer se i sam doimao mladim, iako mu je bilo tko zna koliko godina. Svake nedjelje poslije podne dolazio je tamo i jedan kanonik s Kaptola na glasu poškrtosti, koji je obilazio gradnju, pregledavao građu i stalno mrmljao kako graditelji potkradaju kanonike.
Vezivao je svoga konja nedaleko od gradilišta. Jedne nedjelje zasitiše se djetići i naučnici svojih igara i uželješe se drukčije zabave. Ala bi bilo lijepo kad bismo imali novca, reče jedan. Kupili bismo 2-3 odojka pa ih ispekli na ražnju, dometnu drugi. Nabavili bismo i bačvicu piva ili vina, reče treći. Petrica Kerempuh na jednom ustade zatraži od jednoga djetića da zamijeni s njim odjeću na nekoliko sati, a onda se preodjeven uputi kanonikovu konju. Odveže on konja, pa djetićima naloži neka ga što čvršće svežu o stablo. Prodajte vi toga konja, rekne mladićima, te pođite u šumicu iza nove vesi i lijepo se pogostite. A ja ću tu malo popostajati, pa me eto prije sutona do vas. Naučnici i djetići učiniše kako im Petrica reče, a on ostade svezano stablo sve dok nije došao kanonik. Saboga, što ti tu radiš? Razrogačio je kanonik oči, spazivši svezana čovjeka. A gdje je moj konj? Gospodine, reče Petrica, ja sam zapravo vaš konj. Bio sam vrlo grešan, pa me Bog za kaznu pretvorio u konja. Sada sam ispaštao sve grijehe, te me dobri Bog opet stvorio čovjekom. Kanonik se zamislio, no nije mu preostalo ništa drugo nego da odveže Petricu i da pođe pješice na Kaptol. A Petrica je otperjao na gozbu u šumicu iza nove vesi. Koje ste Petričine osobine prepoznali u ulomku iz legende? Zapišite ih u bilježnicu. Vjerojatno ste odgovorili da je Petrica bio dosjetljiv, hrabar, drzak, ali i velikodušan prema siromašnima. Pročitajmo nastavak ulomka. Tijekom čitanja obratite pozornost na osobine kanonika. Sve se to pročulo istom onda kada je kanonik na nekom sajmu ugledao svoga konja. Prišao mu je i rekao: Ah, nesretni čovječe, opet si zgriješio. Novi vlasnik konja, čuvši te riječi, pomislio je u prvi mah da je kanonik šenuo. No saslušavši cijelu priču, bio je uvjeren da je sve to maslo Petrice Kerempuha. A kada je priča u svom pravom obliku potekla gradom i doprla do kanonikovih ušiju, Petrice više nije bilo u Zagrebu. Iščeznuo je kao da je u zemlju propao. Koje ste kanonikove osobine prepoznali? Zapišite ih u svoje bilježnice. Vjerojatno ste odgovorili da je kanonik bio naivan, lakovjeran i praznovjeran, jer sve te osobine potrebne su da bi netko povjerovao u Petričinu izmišljenu priču. Što mislite, zašto je Petrica Kerempuh odabrao baš toga kanonika da bi s njime izveo vragoliju? Pronađite u pročitanome ulomku rečenicu koja upućuje na vaš zaključak. Zaustavite video, vratite ga unazad, pročitajte ponovo tekst i pronađite rečenicu. Vjerujem da ste pronašli sljedeću rečenicu. Svake nedjelje poslije podne dolazio je tamo jedan kanonik s Kaptola, na glasu po škrtosti, koji je obilazio gradnju, pregledavao građu i stalno mrmljao kako graditelji potkradaju kanonike. Petrica Kerempuh želio je kanonika poučiti da ne treba biti toliko škrt, prigovarati drugima i nepravedno ih optuživati. Dakle, nije slučajno baš tog kanonika odabrao da s njime izvede svoju vragoliju. Kako se nazivaju Petričine i kanonikove osobine koje ste prepoznali u tekstu? Petričina velikodušnost i želja da pomogne siromašnima, a nauči pameti nepravedne, te kanonikova škrtost i nepravedno optuživanje drugih. To su etičke ili moralne osobine. One govore o odnosu čovjeka prema drugim ljudima i prema moralnim društvenim vrijednostima.
Legende često govore o događajima u kojima se pokazuju etičke, moralne osobine ljudi i one utječu na tijek događaja u njima. Glavni likovi legenda nisu uvijek sveci kao u srednjem vijeku, ali legende u sebi nose opće ljudsku poruku o važnosti ostvarivanja pozitivnih ljudskih vrijednosti. Razmislite o sljedećem pitanju pa odaberite odgovor. Koji ste stav pripovjedača prema likovima u legendi o Petrici Kerempuku prepoznali? A. Pripovjedač ismijava i ističe mane predstavnika bogatih društvenih staleža, a veliča mudrost, dovitljivost i hrabrost predstavnika potlačenog društvenog staleža. Ili B. Pripovjedač ismijava opće ljudske mane bez obzira na društveni stalež iz kojega potječu likovi. Provjerite svoj odgovor. Pripovjedač u ovom dijelu iznosi događaje humoristično, ali ismijavanjem opće ljudskih mana ujedno se kritički osvrće na društvene prilike u kojima pohlepni, praznovjerni i lakovjerni pripadnici višeg staleža vladaju nad mnogo inteligentnijima, domišljatima, smionima i marljivima iz nižeg društvenog staleža. Kako se nazivaju književna djela u kojima se na ovako kritičan način ismijavaju mane pripadnika pojedinih društvenih staleža? Takvo književno djelo u kojem se izvrgavaju podsmijehu i poruzi ljudske slabosti i negativne strane ljudskih grupa, staleža ili nosilaca vlasti naziva se satira ili satirično djelo. Legenda o Petrici Kerempuhu satirično je djelo jer ismijava pripadnika vlasti, odnosno višeg društvenog staleža. Jeste li znali da je Petrica Kerempuh simbol satiričnog prikaza društva u mnogim legendama i pjesmama? Stoga njegovo ime nosi i poznato zagrebačko kazalište, satiričko kazalište Kerempuh. U tom se kazalištu prikazuju predstave koje na humorističan način prikazuju društvene mane, ismijavajući predstavnike različitih društvenih staleža i prikazujući ih na kritičan način. Vrednujte svoj današnji rad. Provjerite što možete nakon današnje video lekcije učiniti. Možete li objasniti nekoliko značenja pojma legenda? U potpunosti, djelomično ili nepotpuno? Možete li u legendama prepoznati povijesne podatke i fantastične pojave i događaje? Možete li prepoznati i imenovati etičke, odnosno moralne osobine likova u postupcima likova iz legenda? I možete li objasniti što je satira? Vrijeme je za zadatak za samostalan rad. Od ponuđenih zadataka odaberite jedan i riješite ga. Prvi zadatak. Pročitajte jednu ili dvije legende iz zbirke Crna kraljica Čede Price, pa objasnite na koji način etičke, moralne osobine likova iz legenda utječu na događaje u njima, te koje poruke legende upućuju čitateljima. Drugi zadatak. Zamislite da se u vašu školu kao đak upisao Petrica Kerempuh i poželio izvesti vragoliju kojom će ispraviti neku nepravdu. Napišite legendu o njemu. Pokušajte u nju unijeti humoristične, te ako želite i satirične elemente. I treće, napišite legendu o postanku nekog vama dragog mjesta. Ali nemojte zapisati legendu koju ste već čuli ili o njoj pročitali, nego izmislite svoju. Nadam se da vam je današnja video lekcija bila zanimljiva i korisna. Do neke sljedeće video lekcije, doviđenja!